kako je misija spašavanja 4 izraelska taoca prikazana u izraelskim medijima. Zbog čega slike cijene tog spašavanja ne dolaze do izraelskih građana. Otkrite i kako Netanjahuov režim stvara opasnost cijelom Izraelu. A u svjetlu američkih izbora pogledajte glavne kandidate i koliko su sposobni da vode SAD. Gledajte Observatori, petak, 21:30.